spomenuli, dakle, pojedine fitne koje će se desiti pred sudnji dan. To je fitnetul ahlas, smutnja ahlasa, smutnja sarra i smutnja duhejma. Tu smo stali. Pa Ahmed, Hakim, Abu Daud i drugi bilježe od Abdullaha ibn Omera radijallahu ta'ala anhuma da je rekao: Kunna inda rasulillahi qu'udan. Sjedili smo kod Allahov poslanika alejhi salatu vesselam. Fa dhakara al-fitana fa akthara fi dhikriha. Pa je počeo da spominje smutnje i mnogo ih spominjao i pojašnjavao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Hatta dhakara fitnat al-ahlas. Sve dok nije spomenuo fitnu ahlasa, smutnju ahlasa. Ova riječ ahlas, malo smo prošli puta spomenuli, je množina. Riječ u množini dolazi od riječi hiles. Hiles u arapskom jeziku ima značenje prostirke koja se stavlja ispod sedla deve ili ispod sedla konja. I ta prostirka se nikada ne skida. Skida se sedlo sa deve, sa konja, međutim ta prostirka se ne skida. Ona je non stop, dakle, na toj jahalici. Pa iz toga zaključuju islamski učenjaci da će ta fitna, dakle, svakoga obuhvatiti. Neće, dakle, nikoga mimo ići. Također ima značenje mračne noći, pa Al-Khattabi rahimahullahu ta'ala u svome vrijednom dijelu Ma'alimu Sunen kaže: ova smutnja, fitna, nazvana je ahlasom zbog svoje dužine i dugotrajnosti, nikoga neće mimo ići, ili zbog svoga mračila, svojih tmina. Faqala qa'ilun, pa je jedan od prisutnih upitao: Wama fitnatul ahlas, a kakva je to smutnja ahlasa? Pa je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao: hiye harabun. Ta smutnja, fitna je harab. Harab, dakle, ona ha, što mi kažemo kao naše ha. Harabun. To je smutnja u kojoj će ljudi bježati jedni od drugih zbog neprijateljstva, zbog mržnje, zbog sukobljavanja. Ljudi će izbjegavati, bježati jedni od drugih. Wa harabun. Hiye harabun wa harabun. Ovdje ha, harabun. Dakle, tamo je bilo harabun, wa harabun. To je, i ta smutnja je harab, to je smutnja u kojoj će se tuđi imetak, tuđa porodica, tuđa djeca, tuđa čast uzimati bespravno. Kada se desi ta fitna smutnja, neće više gledati na svetost, jeli, muslimana. Thumme fitnetu sarra. Zatim, nakon te fitne, nakon te smutnje, nastupit će fitna smutnja sarra. Ova riječ sarra dolazi od riječi surur, dakle, ono što čovjeka raduje, što obraduje, jeli, ljude, dakle, u kojoj će ljudi, to je smutnja u kojoj će ljudi biti obradovani zdravljem, blagostanjem, završetkom tegoba i nedaća, lijepim, ugodnim životom. Zašto se onda ovo smatra fitnom, smutnjom, kad ljudi lijepo, udobno žive, u blagostanju, pored svojih ponovo porodica, žena, djece, sa imetkom? Zove se fitnom, smutnjom, zato što će ljudi uslijed takvog izobilja, takvog bogatstva, ugodnog, lagodnog života zaboraviti na Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa se zbog toga smatra smutnjom i zbog toga se također još naziva sarra, jer će time biti obradovani nevjernici. Kada vide muslimane kako su zaboravili na Allaha subhanahu wa ta'ala zbog lijepog, ugodnog života, bogatstva, oni će se obradovati time, neprijatelji Islama. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam dalje: Dahanuha min tahti qadamayya rajulin min ahli bayti. Ona će odpočeti, krenuti poput prašine, izdignuti se poput prašine, kao što se diže ispod nogu, ispod stopala čovjeka iz moje porodice. Ahlu bayti, iz mog, dakle, mog porijekla. Taj čovjek će biti iz mog porijekla. On će je pokrenuti, prvi podstaknuti, dakle, tu fitnu, ili će on, dakle, imati tu stvar. Moće, dakle, da je zaustavi, moće da je suzbije. Jez'umu ennehu minni. Tvrdit će da je on od mene. Tvrdit će da je on od mene. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: ali on nije od mene. Jer da je od mene, da je iz moga porijekla, da je, ovdje se ne misli samo na porijeklo, nego se misli da je on moj sljedbenik. Walejse minni. Znači, to je brojne hadise gdje Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže: ko uradi tako i tako, lejse minni. Men ragiba sunneti fe lejse minni. Ko se okrene od moga sunneta, kada pojašnjava, jeli, kada su pojedini ashabi radijallahu anhum ecmain došli, pa je jedan rekao: ja se nikako neću ženiti ženama, ha? Pa je drugi rekao: ja neću nikako, jeli, spavati, klanjat ću. Drugi je rekao: ja ću non stop posti. Pa je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam popeo se na minber, ispeo se na minber i rekao: zar ljudi govore tako i tako, a ja sam onaj koji i posti i iftar, ja sam onaj koji klanja i spava, ja sam onaj koji se ženi ženama. Fa man radiba an sunnati falaysa minni.
onaj koji se okrene od moga suneta, taj nije od mene. Šta nije od mene? Nije iz moga porijekla, ne dobiva se tek tako, jeli, porijeklo Allahov poslanika, ali srcom, već nije od mojih sljedbenika. Pa i ovdje kaže, jezbrumu ennehu mini, on će tvrditi da je od mene, da je od mojih iskrenih sljedbenika, volej se mini, ali on nije od mene, da je od mojih iskrenih sljedbenika, kako da postiče i širi fitnu među ljudima? Kako da širi smutnju među ljudima? I shodno i slično ovome nalazimo riječi Allaha subhanahu wa ta'ala u suri Hud, kada kaže Allah subhanahu wa ta'ala obraćajući se Nuhu, innehu lejse min ehlike, innehu amelun gajru salih, doista on nije od tebe, jer on čini loša djela. Sin koji nije htio da se odazove Nuhu, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, innehu lejse min ehlike, on nije od tebe, nije iz tvoje porodice, nije od tebe, zato što čini loša djela. Pa tako i ovaj, kaže Allahov poslanik alejhi selam, volej se minni, on nije od mene, zašto? Zato što čini loše djelo. Kaže dalje Allahov poslanik alejhi selam, innema awliyai almuttaqun, doista moji prijatelji, moji štićenici jesu samo bogobojazni vjernici. Ne mogu moji prijatelji biti jeli, svakakvi ljudi. Zatim kaže, nakon toga, nakon te fitne, thumme yastalihu nasu ala rajul, zatim će se ljudi okupiti oko jednog čovjeka, kevarikin ala dil'in, čije će stanje biti poput, Arapi kažu, primjer navode, poput bedra, poput kuka na rebru. Kuk koji je velik ne može da ostane, jeli, ne može da mnogo dugo stoji na šiljatom rebru. Brzo spada. Dakle, ovaj primjer koriste kada žele da ukažu na nečije stanje koje nije čvrsto, koje dakle nije stabilno. Ovaj primjer koriste. Pa kaže, to jest ovaj čovjek oko kojeg se ljudi okupe, davat će mu prisegu, neće biti dostojan toga položaja zbog svoga neznanja, slabog razumijevanja i pomanjkavanja blagosti, stoga neće imati svjetlu budućnost, kako kaže komentator Ebu Dauda, Sunena Ebu Dauda, Avnul Mabudu. Thumme fitnetu duhejma, zatim nakon toga će nastupiti fitna smutnja duhejma, odnosno crna, tamna, mračna smutnja. La tedau ahadan min hadihil umme, illa letametho latmeh. Neće ostaviti nikoga iz ovoga umeta da ga neće ošamariti, odnosno da neće ostaviti svoj trag na njega. Niko iz ovoga umeta Allahovog poslanika alejhi selam neće sačuvati se nje. Fejda qila in qaddat, pa kada neko kaže, neko pomisli da je završena, temadet au temadet, ponovo će se pojaviti, razvijati, ukorijeniti, učvrstiti sve dok ne dostigne vrhunac. U potpunosti, ponovo dakle, ne počne šamarati sve ljude. U toj fitni, yusbihu rajulu fiha mu'mina, u toj fitni će čovjek osvanuti kao vjernik, wa yumsi kafira, osvanuti, a omrknuti, zanoćiti kao nevjernik. Kaže komentator Sunena Ebu Davuda, kaže, osvanuće kao vjernik zato što će smatrati krv, život, čast i metak svoga brata svetim. A osvanuće kao nevjernik zato što će smatrati, biti ubijeđen, tvrditi da je krv, čast i metak njegovog brata dozvoljeno. Osvanuće kao vjernik, što je na onome na čemu je islam, na čemu je hak, smatraće krv, čast i metak svoga brata svetim. Omrknuti, zanoćiti, zato što će smatrati halalom, dozvoljenim, krv, čast i metak svoga brata. Hatta jasiru nasu ila fustatain, sve dok se ljudi ne podijele u dva tabora, dvije skupine, dva mjesta, dva grada. Odvoje se ljudi, svi ljudi. Fustatun, fustatu imanin la nifaqa fihi. Fustat, dakle tabor, skupinu, mjesto, ispravnije, dakle značenje da je to mjesto imana u kojem neće biti nimalo nifaqa. Dakle, sljedbenici koji će se nalaziti u tom mjestu će biti, dakle, mu'mini, čisti mu'mini. La nifaqa fihi. Vama je dobro poznato iz tefsira, kad smo ovdje komentarisali, spominjali ove primjere, kada dođe odrična rečenica, u njoj, dakle, riječ neodređena da ima opće značenje. La nifaqa fihi. Dakle, ovo je odrična i također neodređena riječ. Nifaq, neodređena, nije došlo la en nifaqa fihi, već je došlo la nifaqa fihi. Neće biti nimalo, nikakvog nifaqa, licemjerstva, niti u ubjeđenju, niti u djelima. Njihovo ubjeđenje bit će čisto od svake primjese licemjerstva i također njihova djela će biti iskrena. Djela iskrenih vjernika. Wa fustatu nifaq, drugi fustat, druga dakle skupina ili drugo mjesto nifaqa, licemjerstva, la imane fihi, u kojem neće biti nikakvog, nimalo imana, niti one osnove, niti onog potpunog imana. Neće biti. Kaže Allahov poslanik alejhi selam na kraju,
فَإِذَا كَانَ ذَلِكْ فَانْتَذِرُ الدَّجَّالُ مِنْ يَوْمِهِ أَوْ مِنْ غَدِهِ. Pa kada nastupi tako stanje, kada se desi ta podjela na jasne vjernike i jasne nevjernike, munafike, onda očekuj pojavu deđala toga dana ili sutradan. Očekuj da će u tome danu pojaviti deđal ili sutradan. Pa koristi iz ovoga hadisa, dakle veličanstvenog hadisa, ne bi trebao da nam prođe tek tako. Koristi iz ovoga hadisa, na smutnje treba ukazivati, pojašnjavati što god je moguće detaljno. Kao što je Allahov poslanik alejhi selam u ovom hadisu Abdullaha ibn Omera mnogo spominjao i pojašnjavao dakle ove smutnje. Jer kada nastupe smutnje, ljudi neće imati kad vrijeme da se poduče, bit će smeteni, bit će zbunjeni. Kada nastupe smutnje, naročito dugotrajni, dakle koje će dugo vladati, koje će biti tamne, mračne, ljudi neće gledati na svijetost drugih ljudi, na njihov život, njihov imetak, njihovu porodicu. Zato je na nama da se Allahovi robovi pripremimo sa ibadetom, pripremimo sa znanjem, ne bi li nam Allah subhanahu wa ta'ala sutra, ako i doživimo takve jeli smutnje, tim znanjem i tim ibadetom osvijetlio put pravednosti, umjerenosti, čvrstine i postojanosti. Iz hadisa zaključujemo da nisu samo tegobe, teškoće, problemi, fitne, smutnje, već i tekako zna biti smutnja iskušenje i udoban, lagodan život, blagostanje. Kao što Allahov poslanik alejhi selam spominje ovdje, fitna, thumme fitnetu sarra, zatim će nastupiti ova fitna, sarra, fitna, smutnja, blagostanja. I kao što je rekao Allah subhanahu wa ta'ala, wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna. I zasigurno ćemo vas iskušavati, stavljati na ispit i dobrim i zlim. I zlim i dobrim. Pa Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu u komentaru ovoga ajeta kaže, misli se na blagostanje i tegobu, a oba dvoje belaj. Oba dvoje belaj. Čovjek u blagostanju zaboravi na Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim, oni koji pozivaju, njihovo, oni koji nas pozivaju, tvrde, dođite, slušajte, ovako, onako, njihov izgled, njihovo porijeklo, njihove slatke riječi i ostalo, ništa nas od toga ne privlači. Njihov izgled, njihovo porijeklo, rodoslov, lijepe, slatke riječi, ništa nas od toga ne privlači. Privlači nas jedino istina. Istinite riječi kojima se želi istina. Istinite riječi kojima se želi istina. To je ono što nas privlači i čemu se odazivamo. Istinite riječi utemeljene na kitabu i na sunnetu, tome se odazivamo. Dobro vam je poznato pravilo ehli sunneta al džemata koje dobro gaje, pridržavaju se tog pravila, al-haqqu la yurafu bir-rijal, lakinna ar-rijala yurafuna bil-haqq. Istina se ne prepoznaje po ljudima, već se ljudi prepoznaju po istini. Istina se ne prepoznaje po ljudima, došao ovaj ili onaj, magistar, doktor, ovaj ili onaj, što god kaže istina je, ne narođe moj. Onaj koji govori istinu, mi svjedočimo za njega da je dobar čovjek. Dok, dakle, ukoliko čovjek odstupi od istine, toliko je loš koliko je odstupio. Zatim, iz hadisa zaključujemo da istinski sljedbenik Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam je istinski bogobojazni vjernik koji i svojim ubjeđenjem i svojim djelima dokazuje da iskreno slijedi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, makar i ne bio iz njegovog porijekla. Kao što vam je dobro poznato da iz loze porijekla Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam ima loših ljudi. Zatim, iz hadisa zaključujemo da ne smijemo odgovornosti povjeravati ljudima koji nisu dostojni te odgovornosti, kao što se spominje o primjeru ovog čovjeka, da će njegovo stanje biti nesigurno, da neće dugo, dakle, opstati niti on, niti oni koji mu budu dali prisegu, bej'u. Zatim, iz hadisa zaključujemo da smutnje, dakle, iz ovoga primjera, da smutnje, fitne, uglavnom postiču neuki ljudi, brzopleti ljudi, nerazumni ljudi, stoga, dakle, zabranjuje se ljudima da se okupljaju oko njih, jer takvi ljudi u svakom času mogu, dakle, da podstaknu na fitnu, na smutnju. Zatim, ukoliko se ljudi budu i okupljali uz ovakve, neznalce, ljudi koji nemaju znanja, a vole da pričaju o Allahovoj vjeri, koji su brzopleti, grubi i slično, budu se ljudi okupljali oko njih, neka znaju da se time smutnje neće riješiti, završiti. Već naprotiv, kao što vidimo iz hadisa, jedna za drugom se javljale. Njihovo stanje nije se završilo, nije poboljšalo, već se javila, dakle, fitna duhejma, crna, mračna fitna. Zatim, opasnost vremena kada će ljudi osvanuti kao vjernici, zanoćiti kao nevjernici, odnosno kada će ljudi osvanuti i biti ubjeđenja da je krv, čast i metak njihovog brata sveta, a zanoćiti dakle sa ubjeđenjem da je krv, čast i metak njegovog brata dozvoljena. Pa dobro gledajmo Allaho i robovi da ne doprinosimo svojim rukama dolasku ovakvog vremena. Zatim,
važnost razdvajanja i razlikovanja vjernika od licemjera i nevjernika. Stoga, kada god ovaj ummet zapadne u neku fitnu, zapadne u neko iskušenje, neku smutnju, dobro gledajmo gdje je naše srce. Dobro gledajmo gdje smo mi, na čijoj smo strani. Dobro se čuvajmo da ne nađemo svoje srce na strani naudubillahi ta'ala nifaka i nevjerstva. Zato obaveza na svima nama, dakle muslimanima, stalno, to je naša obaveza stalno, a posebno dakle u vremenima fitni iskušenja, da jačamo svoju vezu sa našim gospodarom Allahom subhanahu wa ta'ala, da vjerujemo u ove hadise, da budemo objeđeni, da nismo obaviješteni. Allahov poslanik alejhi selam nije izrekao ove hadise ni zbog čeg drugog nego da se da pripremimo. Obavijestio nas i upozorio na svako zlo i nagovijestio nam je, obejanio nam, dostavio nam svako dobro. To samo radi naše koristi, ni zbog čega drugog, pa da se dakle pripremamo za takva iskušenja imanom i dobrim djelima. Zatim, od smutnji koje će pogoditi ovaj ummet jeste i koji je pogodio ovaj ummet, koja je pogodila ovaj umet, jeste tešebbuh bil kufar, poistovjećivanje sa nevjernicima i slijedjenje nevjernika u njihovim običajima. Allahov poslanik alihi salatu wasalam je rekao, kako prenosi Ebu Hurere radijallahu ta'ala, la taqumu sa'atu hatta ta'khudha ummeti bi ahdil kurun qablaha shibran bi shibrin wa ziran bi ziran. Neće nastupiti sudnji dan sve dok moj ummet, moj narod, ne počne slijediti narode, generacije koji su bili prije njih, pedalj po pedalj, lakat po lakat. Pa je neko upitao, fiqile ja Rasulallah, kefarisi u Rum, je li to Allahov poslaniče da će slijediti Perzijance i Rimljane? Pa je rekao, vameni nasu illa ulaik, a zar ima drugih ljudi osim njih? Tako je dakle u predanju Abu Hurere, dok u predanju Abu Sa'id al-Hudrija, da su upitali ashabi, kulna ja Rasulallah, el jehudu ven nasara, Allahov poslaniče, ili to će slijediti židove i kršćane? Pa je rekao, femen, a koga drugog? Pa zbog velike potrebe, brojnih pitanja, čestih, neodmjerenih govora o ovoj temi, jeli neophodno je da se muslimani svi mi podučimo osnovnim pitanjima iz ove oblasti kako bi naše riječi, naši postupci bili u skladu sa Allahovim šerijatom. Zato ćemo večeras i najvjerojatnije sljedeći puta, ako uspijemo završiti možda i treće predavanje, da govorimo o tešebuhu bil kufar i drugi, dakle poistovjećivanje sa drugim ljudima o zabrani toga. Dakle, naš govor o slijedjenju nevjerničkih običaja i slijedjenju dakle drugih čije nam je slijedjenje i poistovjećivanje s njima zabranjeno, odvijat će se, dakle govor o tome, odvijat će se kroz 10 sljedećih tačaka. Zbog čega treba govoriti o ovoj temi? Značenje tešebbuha, poistovjećivanja, slijedjenja, dakle nevjernika i drugih čije je slijedjenje zabranjeno. Zatim pojedina pravila i smjernice, itekako vrijedna pravila i smjernice, nadam se da ću pokušati što lakše da ih pojasnim, da bismo ih zapamtili. Dakle, pravila i smjernice koji su vezani za ovu temu. Pojašnjenje mudrosti, zbog čega je Allah subhanahu wa ta'ala nam zabranio da se dakle poistovjećujemo sa nevjernicima. Zašto nam je zabranio to? Koja je mudrost u tome? Zatim, poglavlja, segmenti života u koje zalazi tešebbuh, dakle u kojim smo se poistovjetili sa nevjernicima i drugim čije je dakle poistovjećivanje zabranjeno. Zatim, kategorije tih, dakle, čije nam je slijedjenje zabranjeno, poistovjećivanje s njima. Dakle, ne misli se samo na nevjernike. Tako, ima fusak, razvratnici, imaju veliki grešnici, imaju novotari, imaju žene. Zar nije zabranjeno muškarcima da oponašaju žene i ženama da oponašaju muškarce? Dakle, pa će doći govor o svemu tome. Zatim, primjeri poistovjećivanja sa nevjernicima u našem vremenu. Razlozi poistovjećivanja i slijedjenja nevjernika, dakle i tih drugih čije je slijedjenje zabranjeno. Pogubne posljedice slijedjenja svih tih, pogubne posljedice kako za pojedinca, zajednicu, društva, tako i za cijeli ummet, i svakako lijek za poistovjećivanje i slijedjenje nevjernika i njihovih običaja. Pa dakle, tema je itekako bitna. Zbog čega treba govoriti o ovoj temi? Kao što je prethodio hadis Ebu Hurere radijallahu ta'ala i Ebu Sa'id al-Hudrija radijallahu ta'ala, da je poistovjećivanje sa nevjernicima jedan od predznaka sudnjeg dana.
kao što je prethodilo. Pa dakle, to je jedan od pokazatelja koji ukazuju na blizinu sudnjeg dana, a mi se moramo pripremati za sudnji dan. Dakle, zbog toga treba govoriti o ovoj temi. Zatim vidimo u našem vremenu da je došlo dakle do razvoja tih komunikacija, da je došlo do miješanja ljudi, kao što kažu da je cijeli svijet, cijela zemlja postala poput jednog sela, dakle komunikacije su omogućene, brze komunikacije i slično, tako da dolazi do miješanja, prenošenja običaja, adeta i slično. Također poznato nam je da su nevjernici ti koji upravljaju uticajnim ovim informativnim jeli glasilima, naučnim i drugim centrima, putem kojih razrađuju, plasiraju svoje običaje, svoju kulturu, svoje ponašanje. Zatim, kada se govori o tešebuhu, kao što malo prije spomenu, poistovjećivanju i slijedjenju, ne misli se samo poistovjećivanje i slijedjenje nevjernika, već dakle svih ovih drugih, a ovi su mnogobrojni, novotari, razvratni ljudi, veliki grešnici, jeli takvih ljudi ih je mnogo, pa zbog toga dakle treba govoriti o ovome. Značenje tešebuha, kada se kaže tešebu bil kufar, poistovjećivanje, slijedjenje, dakle nevjernika i ovih drugih čije slijedjenje je zabranjeno. Dakle, pod tešebuhom, poistovjećivanjem, misli se na el muhaka, oponašanje. Kada se kaže poistovjećivanje ili slijedjenje, misli se dakle na oponašanje. Kada oponašaš nekoga u njegovim riječima, njegovim postupcima, njegovom načinu, ne znam, hoda, oblačenju i slično, kaže se da ga slijediš. Kaže se da se poistovjetio s njim u tome. To je dakle što se tiče tog arapskog dakle značenja, značenja u arapskom jeziku. Što se tiče terminološkog šerijatskog značenja tešebuha, poistovjećivanja, ono je oponašanje onih, dakle oponašanje onih za koje nam je naređeno da se suprotstavljamo, da se razlikujemo od njih. Dakle, kada govorimo o tešebuhu, poistovjećivanju, slijedjenju, misli se dakle na one kategorije ljudi za koje nam je naređeno da se razlikujemo od njih, da se suprotstavljamo dakle tim njihovim običajima. Dakle, oponašanje njih u njima svojstvenim radnjama, o njima svojstvenim radnjama morate pratiti malo na početku, gdje se ne uzima u obzir namjera. Dakle, ono što je svojstveno njima, ukoliko musliman počini ono što je svojstveno njima, što je od njihovih posebnosti, ne uzima se u obzir namjera. Nijet. Ne okrećemo se prema njegovom nijetu. Kao što će doći primjer. Da čovjek obuče onu njihovu odoru sa onim zunnarom, onim jeli, užetom koji vežu na sredini, što je karakterično samo za njih, za nevjernike, ne okrećemo se na nijet. Zbog čega je? Osim u izuzetnim, izuzetnim situacijama. Dakle, da musliman obuče ono što je posebno nevjernička, dakle, odjeća, karakterično je samo za njih, dakle, kažemo odmah da se taj poistovjetio s njima. Ne ulazimo, dakle, u njegovu namjeru, njegov nijet. Dakle, oponašanje nevjernika u tome što je svojstveno samo njima i oponašanje, dakle, činjenje onih radnji koje čine i nevjernici, čine i drugi ljudi, i gdje se uzima u obzir nijet. Gdje se uzima u obzir nijet. Pa dakle, sada kada budemo govorili o pravilima, to ćete dakle bolje shvatiti. Dakle, pravila, smjernice po pitanju tešebuha, poistovjećivanja. Prvo pravilo, otprilike 5 ili 6 pravila. Prvo pravilo, sve što je od posebnosti, svojstvenosti nevjernika, svejedno radilo se o vjerskim ili običajnim stvarima, zabranjeno je slijedjenje. Zabranjeno je poistovjećivanje jeli, nevjernika u tome, općenito bez osvrtanja na namjeru. Ono što je posebno, malo prije što sam spomenuo, dakle pravilo je ovo, sve što je od posebnosti jeli, nevjernika, ono što je svojstveno samo njima, bez obzira da li se radilo od njihovih vjerskih nekakvih simbola, vjerskih ubjeđenja ili njihovih adeta, običaja, ali je svojstveno samo njima, to je zabranjeno. Dakle, činjenje toga je zabranjeno. Ukoliko neko to počini, smatra se da se poistovjetio s njima u tome. A to je dakle zabranjeno muslimanu. I tu se ne okrećemo na namjeru, ne osvrćemo zbog čega je to uradio. Pa dakle, ukoliko ovo naučimo, mnogobrojne dakle smutnje ili sumnje bit će otklonjene. Primjer, ovaj primjer koji sam malo prije spomenuo, ukoliko neko od muslimana obuče tu odoru, je li takav njegov postupak biva strogo zabranjen i ne interesuje nas njegov nijet, ne interesuje. Naprotiv, ako bi nijet bio još takav, ako bi obukao tu odjeću i još bio, dakle, nijeta, namjere da to čini i slijedjenja nevjernika, onda je, dakle, taj grijeh još veći.
još opasniji. Ja. I ovakav je propis, dakle, budući da je ta odjeća svojstvena njima, ovakav je propis da cijela zemlja, svi stanovnici zemlje obuku takvu odjeću koja je svojstvena nevjernicima. Dakle, ili od njihovih tih vjerskih obilježja. Ha, ta žena, da sve žene na Dunjalku obuku lančić, naudbila je tela je na njemu krst. Muslimanka to ne smije uraditi. Jer je to od njihovih vjerskih simbola. Čitav Dunjalk, čitava zemlja da to stavi, sebi oko vrata muslimanka vjernica to ne smije uraditi. Ukoliko bi uradila, poisto vjetla bi se s njima. Bez obzira dakle što se to proširilo među svim ljudima. Jer je od njihovih vjerskih simbola. Od onoga što je dakle posebno vezano za njih. Isto tako dakle ova odjeća koja je, jer čovjek kada vidi takvog, šta će pomisliti? Ne može pomisliti da je takav musliman. Kada vidi krst na lančiću, ne može pomisliti da je musliman. Odmah dakle prvo što pada u oči, je li što zapaža jeste i što zaključuje jeste da je takva osoba, je li nemusliman. Međutim, ukoliko postupci koji nisu od vjere, običaja, koji nisu posebni dakle njima, pa se prošire među ljudima, dakle nisu posebnosti. Nevjernika više nisu dakle posebno vezani za njih, prošire se svi drugi ljudi, jel koriste to, oblače i slično, tada dakle nema smetnje da to muslimani čini. Pa se na ovo nadovezuje drugo pravilo. Drugo pravilo, svi običaji koji prestaju biti svojstveni nevjernicima, njihovo činjenje neće se ubrajati u taj tešebuh poistovjećivanje. Jelo na stolu. Prvi koji su jeli na stolu jesu bili nevjernici, nemuslimani. Međutim, dok ovaj postupak se proširio i svi ljudi, već, ili većina ljudi, velika većina ljudi jede na stolu. Tako dakle da ovo nije više svojstveno nemuslimanima, već dakle svi čine tako da musliman nema smetnje dakle da ih da čini, da jede dakle sa stola. Također, oblačenje hlača, pantalona, prije dakle nije bilo uobičaj, jeli košulje, kape, francuzice. Ha. Kad vidimo čovjeka ulicom hoda obu kao francusku kapu, hoćemo pomisliti da je čovjek nevjernik? Nećemo pomisliti, ali tako, pomislimo da je čovjek vjernik. Dakle, nije više to svojstvena odjeća ako je nekada i bila. Ako je sako, ako je prsluk, ako je kaput, ako su hlače nekada bile, je li prisutne samo kod nemuslimana, nevjernika, više nisu. Stoga, dakle, ne možemo je li reći da je to tešebuh ukoliko neko obuče sako. Je li, osim džehele, neznalice koji kažu, je li, napadaju pojedine daje koji oblače sako, je li, napadaju sa mimbjera na hudbama, je li, kako se poistovjećuju sa nevjernicima u tom. Ola. Ako nije, ako, ne znam, treba ispitati da li je kravata, nešto od njihovih simbola. Ako nije od simbola, onda nema smetnje. Ako je od simbola, onda, onda nije, nije u redu. Molim? Zakra, on kaže da nema u tom smetnje, ne predstavlja ništa vjersko, znači striktno vjersko. Ja sad spominjem pravila. Pravila, inače, sve discipline, sve onaj nauke imaju pravila. Kad naučiš pravila, onda sve ide lako. Ja sad govorim pravila, ako hoće da zalazi detaljnije i da kaže ovo je ovako, ovo je dozvoljno, ovo nije dozvoljno, ovo se smatra tešebuhom, ovo se ne smatra, neka dođe i neka jeli, ispita. Dakle, ako se utvrdi da je kravata nešto od njihovih vjerskih simbola, da je svezan za nešto time, taj, dakle, neka i kaže tako. Treće pravilo, ono što nije zabranjeno samo po sebi, u svojoj osnovi, dakle, prva dva pravila su bila, ono što je svojstveno nevjernicima, bez obzira da li bilo od običaja ili vjerskih ili nekakvih simbola ubjeđenja, jeli, da cijeli dunjaluk to praktikuje, muslimani to ne smiju praktikovati. Ukoliko budu praktikovali, poistovjeti sa nevjernicima. Ono što nije svojstveno, drugo pravilo, ono što nije svojstveno, dakle samo nevjernicima i proširi se među ljudima, nema dakle smetnje da to čine i muslimani, ne smatra se tešebuhom. Ono što nije, treće pravilo, ono što nije zabranjeno samo po sebi, dakle, u svojoj osnovi, već je zabranjeno ukoliko se bude činilo zbog mogućih posljedica. Primjer će pojasniti. Dakle, nije zabranjeno samo po sebi, već je zabranjeno zbog mogućih posljedica ako se bude činilo. Ako se ispostavi da neće doći do tih posljedica, već naprotiv da postoji u tome korist, nema smetnje da čine muslimani. Iako, dakle, to čine nevjernici. Ha, jeste shvatili?
Dakle, ono što samo po sebi nije zabranjeno. Nije došlo u šerijatu da je samo po sebi zabranjeno. Već ukoliko se bude praktikovalo, može dovesti do neželjenih posljedica. Ovog ili onog. Čine to nevjernici. Ukoliko budu radili muslimani pa vide u tome da je korist, ne smatra se više tešebuhom poistovjećivanje sa nevjernicima. I nije zabranjeno. Poput ukrašavanja džamija. To rade isto nevjernici sa svojim bogomoljama. I došla je zabrana zbog toga, između ostalog. Međutim, ako se već sagradi takva džamija, iako na pojedinim mjestima, pojedinim situacijama, tako lijepo, ne znam, izgrađena džamija i ukrašena, bude sebe primanja islama pojedinih nevjernika. Da dođu ljudi, zapane se tom arhitekturom i to bude razlog da prihvate islam, tada dakle ne smatra se poistovjećivanje, ne smatra se tešebuhom i nije dakle dozvoljno uklanjati. Kao što se desilo za vrijeme Omera ibn Abdelaziza u džamiji u Damasku. Kada se dakle izgradila džamija i oko džamije zidovi, stubovi ukrasili se, Omer ibn Abdelaziz rahimahullahu ta'ala htio da to poruši. Pa je u tom momentu kada se on sa arhitektom ili s kim već ili od muslimana raspravljao, tražio da se to sruši, došao je jedan ili više nevjernika i bili su zapanjeni dakle tom izradom džamije. Pa Omer radijallahu ta'ala kada je vidio, rahimahullahu ta'ala Omer ibn Abdelaziz kada je to vidio, jeli da su nemuslimani zapaljeni time i da ih to može dovesti do primanja islama, ostavio je, dakle, nije rušio te stubove. Drugi primjer. Zatvaranje očiju u namazu. Klanjanje zatvorenih očiju je pokuđeno, zabranjuje se, dakle. To musliman ne smije raditi jer to rade židovi prilikom svojih molitvi. Pa se iz tog razloga zabranjuje muslimanima, dakle, da u svojim namazima sklapaju oči. Međutim, ukoliko čovjek bude klanjao na otvorenom, ispred njega budu ljudi prolazili, ili ispred njega budu nekakve slike, nekakvi ispisi, pa mu to odvraćalo koncentraciju na mazu, ne bude skrušen zbog toga, nema smetnje da čovjek sklopi oči, u tome je korist i tada se ne smatra tešebuhom i nije zabranjeno. Ima jedno pitanje što se tiče sklapanja oči u namazu, kada smo na sežni. Da li je znači sklopimo oči kada se sjedi da bi bio skrušen ili da bi bio skrušen. Ako to doista pomaže, nema smetnje. Ako pomaže. Iako u tome ne treba ustrajavati. Dakle. Treći primjer. Rekli smo oblačenje one odjeće koja je svojstvena nevjernicima, onog zunara, jelenog konopca i slično, da je to svojstveno njima, da je to dakle zabranjeno, međutim u pojedinim situacijama dozvoljeno, možda čak preporučeno i ne smatra se tešebuhom, poistovjećivanjem s njima. Poput da čovjek živi u njihovoj sredini, opasnoj sredini za njega, ne može se iseliti, prijeti mu opasnost. Ako bi obukao takvu odjeću, ne bi ga mogli prepoznati između ostalih njihovih. Dakle, musliman da obuče takvu odjeću da bi spasio se dok ne dođe ferač, dok ne dođe izlaz, da može otputovati i seliti se i slično. Nema smetnje, dakle, da tada obuče, dakle, u ovakvoj situaciji. Također, ukoliko, ne znam, muslimanima su potrebne određene vijesti od nevjernika u toku ratovanja, pa čovjek da obuče takvu odjeću, da ode da pokupi informacije, tada se to ne smatra tešebuhom i nije zabranjeno. Jel? Kao što kaže Ibn Taymija, rahimahullah, ta'ala u svojom vrijednom djelu, kada je dao Siratul Mustaqim. Dakle, ovo je ukoliko postoji korist. Dakle, ono što nije samo po sebi zabranjeno, već postoji moguća šteta, ako se ispostavi da postoji korist u tome, dakle, onda nema smetnje da se radi i ne smatra se tešebuhom. Ako se ispostavi da nema u tome nikakve koristi, onda dakle ne smije se to činiti, naprotiv ako bi se činilo to, onda bi bio još veći grijeh. Poput gradnje mesdžida na kaburovima. Nema u tome nikakve koristi. Jeli? To ne smije se jeli činiti. Poput jeli, obavljanja dobrovoljnih namaza koji nemaju povoda, nemaju razloga sebeba u zabranjenim vremenima. Nema nikakve, jeli? Zašto su došla na zabranjena vremena? Zašto? Zato što u tim vremenima klanjaju nevjernici, obožavaju
nevjernici jeli svoje božanstvo u onim zabranjenim vremenima. Ukoliko čovjek bi obavljao onako od sebe dobrovoljni namaz u tim vremenima, u tome nema nikakve koristi. Zabranjeno, dakle, tada ne smije se to raditi. Četvrto pravilo. I smatra se, dakle, tešabuhom. Četvrto pravilo. Razlikovanje od nevjernika biva ili u osnovi samog dijela, ili u njegovom načinu izvedbe, ili u njegovom propisu. Moramo se razlikovati. Ili u samom dijelu, u osnovi dijela. Ili, ako je naređeno dijelo i njima i nama, onda moramo se razlikovati od njih u načinu izvedbe tog dijela, tog ibadeta, ili, ako se ne možemo razlikovati ni u tom načinu izvedbe, onda u propisu. Mora postojati razlika između propisa našeg i njihovog. Pa, primjer. Razlikujemo se, prvi dakle primjer, u osnovi dijela. Razlikujemo se od njih u obilježavanju nove godine. Muslimanima nije propisano obilježavanje nove godine, ni njihove, ni svoje. U osnovi, dakle, to je nama zabranjeno, nije dozvoljeno. Drugi primjer, propisano je i nama i njima, pa se moramo razlikovati u načinu izvedbe tog ibadeta. Propisano je i židovima, a i nama, da postimo dan Ašure. Ili tako? I židovi poste dan Ašure, i mi postimo dan Ašure. Stoga moramo se razlikovati od njih u postu toga dana. Pa ima, dakle, razlika koju šarati nijans sa strane, da postimo dan prije. Jer je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao, sljedeće godine, ako Bog, da mi ćemo postiti 9. dan. Pa se razlikujemo od njih. Oni poste samo 10. dan. I također razlika što oni ne sehure. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je rekao, razlika između našeg posta i njihovog posta je ekletu sehur. Dakle, ta hrana, taj sehur pred zoru. Oni to. Pa dakle, mi ukoliko budemo sehurili, mi se razlikujemo u načinu, dakle, tog ibadeta, izvedbe tog ibadeta. Propisan je njima i nama. Propisan ibadet i njima i nama. I obavlja se na isti način. I oni i mi obavljamo na isti način taj ibadet. Mora da postoji razlika, moramo se razlikovati od njih u propisu tog ibadeta. Pa primjer za to je ustajanje prilikom prolaska dženazije. Kada dženaza prolazi, preporučuje se muslimanu da ustane. Jeli? I također to čine židovi. Kako kitabi čine, kada prolazi njihova sahrana i od njih se traži da ustane. Dakle, propisano jednima i drugima. Kako? Ne možemo sad do pola ustati. Ustajemo, kako se ustaje? Dakle, na isti način izvodimo to, taj propis. Ustajemo, potpuno se dižemo, jeli? Pa mora se razlikovati, dakle, mora postojiti razlika u propisu toga. Pa je nama mustahab, poželjno, preporučeno, lijepo da musliman ustane kada prolazi dženaza, dok je njima bilo vađib, obaveza. Njima je, dakle, obaveza. Njima je propisano da je obaveza kada prođe njihova, jeli, sahrana, da ustanu. To je bilo četvrto pravilo, ali tako? Peto pravilo. U svemu u čemu se musliman poistovjećuje sa nevjernicima, dakle i drugima s kojima je poistovjećivanje zabranjeno, ne smije se pomagati u tome. Drugi ga sa strane, muslimani ne smiju pomagati. On, ako slijedi nevjernika, poistovjećuje se s njim u njegovim vjerskim simbolima, vjerskim ubjeđenjima, njihovim adetima, dakle ono što se smatra tešebuhom, poistovjećivanjem, niko od drugih muslimana, mako im bio, ne smiju ga pomagati u tome. Jer je Allah subhanahu wa ta'ala rekao, وَتَعَوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. I potpomažite se na dobročinstvo i bogobojaznosti, a nemojte se potpomagati na grijehu i neprijateljstvu, mržnji. Pa ako bi neko od muslimana, ja rab, ovo je teško reći, ako bi, jer to haman muslimani sve čine, htio da obilježi novu godinu, onaj trgovac, ne znam, tamo, u slastičarnici, ako zna da, dakle, on kupuje to za novu godinu, ne smije mu prodati. Ako je musliman, drži se vjere, ne smije mu, dakle, prodati sve ono čime bi on upriličio tu novu godinu. Ako bi, ne znam, žena htjela
da ode krojačici, da sašije neku posebnu haljinu za 8. mart ili za jeli, novu godinu, ta krojačica muslimanka ili prodavac musliman zna dakle da tu haljinu kupuje od toga, ne smije dakle potpomoći u tome. Ne smije da proda, niti da sašije. Mogu li se nevjernici u tome pripomoći? Ne znam, na primjer dođe neko, idem doktore propišem zvoni da ne dolazim za novu godinu. I šta ćeš sad? Nevjernici, da traže da, nevjernici od muslimana. Da, ne, ni to se ne smije. Šta će? Propisi nama i njima isti su. Šesto pravilo. Naređeno nam je da se razlikujemo od nevjernika. Jeli, naređeno nam je da se razlikujemo od nevjernika samo zbog toga što oni čine, dakle, dotično djelo, naređeno nam je da mi ne činimo to djelo, ili što pored toga u tom razlikovanju od njih postoji korist, šerijatska korist za nas. Dakle, ne samo razlikovanje, već i šerijatska korist. Postoje djela u kojima nam je zabranjeno dakle, da ih činimo, jer su ona, dakle, čine ih samo nevjernici. Ako bismo ih mi slijedili, poistovjetili bi se s njima, nema nikakve koristi šerijatske u tome za nas. I postoje djela kojima se također, ako ih ostavimo, razlikujemo od nevjernika, i također u tome postoji korist za nas. A dakle, jedno i drugo se traži od nas. Ne smijemo to činiti. Pa na primjer, musliman koji ostari i brada mu sjede vodu, preporučuje se da ofarba tu bradu, jel da oboji tu bradu, da je oknije tu bradu svakom bojom izuzev crne boje, jer to čini nevjernici. Postoji li kakva korist u tome za nas, šarijatska? Nema nikakve koristi. Pa dakle, ovdje nam se zabranjuje da bojimo, da farbamo dakle, u crno, zbog toga što to čini samo nevjernici. Da se razlikujemo od njih. Druga vrsta. Postoji u tom činu razlikovanje sa nevjernicima, također i korist. Šarijatska korist. Došla je šarijatom. A to je puštanje brade. Skraćivanje brkova. Zar nije došlo u jasnim hadisima da je to od prirodnosti vjere? Propisano nam je zato što to vjera traži, što je od uređenosti, što je od fitre i također što je u tome razlikovanje sa međusijama i mušricima. Pa ukoliko bi mušrici i međusije, poznat su vam hadis, da ne spominjam, dakle oko brade, jeli, da su jedne prilike došli međusije Allahom poslaniku, ali je samo međusije su puštale velike brkove, a brijale bradu. Pa ih upitao ko vam je to naredio? Pa su oni rekli, ovo nam je naredio, neuzbillahi ta'ala, kaže naš gospodar. On su obožavali, dakle, druga božanstva, vatru i ostalo. Pa je Allahu poslanik, alihi sallam, uhvatio se za bradu i rekao, ovo je meni naredio moj gospodar. Allah, jalla, jalla. Zatim brojni hadisi u kojima se spominje, jeli, u naredbi, puštajte brade, brijte brkove. Zatim, jeli, svi vjerovjesnici, jeli, nosili su brade. Pa, ako bi mušrici i međusije skratili brkove, a pustili brade, hoćemo li mi obrijat brade da se razlikujemo od njih? Ne vićemo, zato što postoji šerijatska korist. Pa znalo se često desiti za vrijeme rata ili poslije rata, odmah poslije rata, da su nam govorili, jeli muslimani, da smo isti ko četnici. Puštaju brade, pa hoćemo mi sad da ne budemo isti i da se razlikujemo od njih brijat brade? Nećemo, šerijatom je to propisano. Kao što obavijestio me jedan daja da ovi koji malo nas ne vole, svakako nas kategorišu, svrstavaju, tvrde jeli, da smo murdžije i tako, pojedini kaže mi brijemo brade da se ne poistovjećujemo s vama. Ja rabbe se mahatio. Da znaju, da imaju makar malo znanja, jeli, ne bi to tako govorili, tako radili. Također, ukoliko bi muškarac u kući, zbog hladnoće, hladnom u kući, ne znam, vama hladno ovdje, hladno u kući, obukao ženski ogrtač, abaju, džilbab. Ili, dok ode u hamam, u kupatilo, da ode u hamam, u kupatilo, obukao ženske papuče, posebne ženske papuče. Ili žena, ispod haljine, ispod hijaba, džilbaba,
ili suknje, da obuče hlače. Ili da obuče hlače svom čovjeku u kući, ne na polju. Da li to ulazi pod ovu zabranu, jeli, gdje Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu kaže da je Allahov poslanik alejhi selam prokleo muškarce koji se poistovjećivaju sa ženama i žene koje se poistovjećivaju sa muškarcima? Ne bi. Zašto? Zato što prije svega ne izvode na onakav način na kakav izvode, jeli drugi spol izvode, jeli žena oblači ispod suknje, ispod haljine i oblači, ne znam, svome čovjeku za razliku, dakle, od ovih drugih žena, dok, dakle, vidimo da ovdje postoji korist ovu koju smo spomenuli, čovjek koji se ogrne, jel, da bi mu bilo toplije i slično. Mudrosti zbog kojih je uzvišeni Allah zabranio da se slijede nevjernici i drugi, dakle, da se poistovjećujemo s njima, tome ćemo ako ovdje kasnije, budući da je poteško je. قولوا قولي هذا واستغفر لي ولكم استغفروا إنه هو الغفور الرحيم.